Zdravo svima i dobrodošli na novi video. U prethodnom vlogu rekao sam da ćemo moji prijatelji i ja da skoknemo verovatno do Novog Sada, ali jutro smo odlučili to da promenimo i plan je bio da skoknemo do hrama Svetog Save, da to vide i odmah posle toga i do Botaničke bašte, gde mi se desila jedna veoma lepa i zanimljiva stvar, a to je da na ulazu su me pitali da li ću profesionalno da fotografišem i snimam unutra. I pitanje sam dobio zato što sam imao sam sa sobom u ruci El Grande, GoPro, vlog case i mikrofon na vrhu. Odnosno, ovo što trenutno sada koristim da snimam ovaj vlog. I onda kad sam rekao snimat ću za vlog, onda su mi rekli pa morat će platiš 5000 dinara za to. Prvo sam mislio da je šala, ali se nisu našalili. Dakle, tema današnjeg videa će da bude šta zapravo čini vašu opremu profesionalnom i da li vi to možete isto, to jest fotografije i videozapise, da napravite sa vašim mobilnim telefonom. Zato što to možete da unesete unutra za džabe. A evo ga Ljubo, koji me upravo pretiče. Idemo sada na Kalemegdan da nađemo neko prelepo mesto za vožnju longboarda i da gledamo zalazak sunca. Zadihan sam jer idemo uzbrdo. A evo i Nija. Ćao Nija! Hello! Hello! Odo smo malo da se provozamo i onda da nastavimo dalje o temi ovog videa. Ako ste ovdje prvi put, naravno zapratite ovaj kanal, bacite jedan like i počinjemo. Zanimljiva stvar u vezi longboarda jeste što možete da ga vozite kroz ceo Beograd otprilike i da nemate problema. Ako stavite velike točkiće kao što su Orangatang Kegel od 80 mm, kao što Ljubo vozi trenutno, svaka podloga, koliko god da su naše očajne, će da izgleda, to jest da ima osjećaj kao da je glatka i savršeno je za vožnju. So many people. Kod pobednika je lep pogled, ali ima previše ljudi. Ovdje gdje smo sada trenutno imamo prelep pogled, ali nemamo gdje da vozimo zato što je ovdje trava. Nego da se vratimo mi na temu današnjeg videa. Današnji mobilni telefoni, da li su to iPhone ili Android, koji je ovo sada naglasak, u suštini nije ni bitno zato što mogu da stvore mnogo dobre fotografije. Šta zapravo čini opremu da izgleda profesionalno? Vi možete da imate, kao što rekao smo, DSLR, da stavite telefoto objektiv i blic na njega i zato što izgleda masivno, zbog toga će ljudima koji ne poznaju fotografiju toliko da vi njima izgledate kao profesionalac. Ako vi dođete sa mobilnim telefonom ili možda GoPro-om, koji izgledaju veoma malo u odnosu na ovo što smo malo pre spomenuli, ljudi to ne mogu da dožive kao profesionalnu fotoopremu. Ako vi naučite da koristite manual mod, da napravite dobru fotografiju, tako što kontrolišete shutter speed, ISO, sve ove fotografije možete da posle editujete u Photoshopu i Lightroomu. Naravno, fotkajte i RAW format i onda vaša fotografija može izgledati kao da ste je napravili sa profesionalnim fotoaparatom. Mobilni telefoni isto imaju opciju da naprave fake bokeh. To lično ne savjetujem da iko radi, zato što koriste to previše. I onda previše zamute i kada poznajete jednostavno profesionalnu fotografiju i kako rade objektivi na određenim otvorima Blende, onda znate da ovo izgleda fake. Ali za nekoga ko je početnik, oni zamute pozadinu, oni su samo u fokusu i misle da je to profi. Možemo napravimo poseban video o tome, ako vas to interesuje napišite mi dole u komentaru. Ali što se isto tiče videozapisa, neki telefoni isto imaju tu opciju za cinematic model, kako god da se zovu, što isto zamuti pozadinu na veštački način i onda daje taj utisak profesionalnog videozapisa, kao što rekao sam možete da uradite sa DSLR-om i sa velikim otvorom Blende na objektivu. Vi možete da uđete bilo gdje sa mobilnim telefonom što nije profi oprema i da snimate na profesionalan način i da ne plaćate, eto recimo 5000 dinara, kao što su nama tražili. Možete također i na mobilni telefon da spojite, to jest da konektujete mikrofon, recimo shotgun mikrofon koji trenutno sada koristim, ili još bolje da konektujete bubicu ili recimo da stavite wireless go. Iako je danas 2. januar kada se snima ovaj video, htjeli smo da skoknemo do Novog Sada, ali ostavit ćemo to za sljedeći put kada Ljubo i Nija budu došli ovdje, a vi možete u komentarima da mi pišete šta vi mislite o ovoj temi. I ako imate neko pitanje u vezi fotografije, retuširanja, snimanja ili editovanja videa, to mi naravno napišite dole u komentaru, lajkujte ovaj video i zapratite ovaj kanal, jer na taj način mi stavljate do znanja da vam se sviđa ovaj sadržaj i da želite da ga vidite više, što ujedno naravno mene motiviše da vam pravim još ovakvih videa. I što još možemo da kažemo, osim bacite pogled na ova dva videa ovdje sa strane, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada, ja odok da vozim longboard, a vi kao i uvek, stay sharp and stay focused. Paka paka. Not good. Loše pivo. Loše pivo, mnogo loše pivo. Zaječarsko pivo. Dobro pivo.